Lijep pozdrav svima. Ja sam Petar i napravio sam ovo. Imam 8 godina. Ovo je kao neka kućica gdje budu ovi što će trčati. Ovo je trkalište, stadion, kafić. Ovo sam tu nešto prije radio, bez veze. Stavio sam ispod kad trče da im oduzima energiju. Ovdje su neki ljudi koji to isto gledaju. Evo, ako možete vidjeti šta kroz ova stakla. Zatrimo ponovo staklo. I to bi bilo to. Ako hoćete još malo da pogledamo, evo ga. Ovdje se ispod nalazi ovo, pa oduzima energiju i to bi bilo to.